Spakuje sjećanje uspomene, tada su ruke slobodne da rade sve što i od čega misli treba skrenuti na suprotnu stranu. Vrata ulaska ili vrata izlaska samo su različite strane istog životnog prostora. Postoje neke stvarnosti žive i opipljive koje se mogu vidjeti samo u muzici ili u pozorišnom svijetu ili u strasti plesa ili u likovnom dijelu. To su već odavno spakovane stvarnosti koje su u tom dugom putovanju prema nama postale naše sličnosti. One se ogledaju u znakovima, bojama, u sjećanjima i vrlo čestim maštanjima. Takva snaga stvarnosti prestaje da razumije vrijeme tek onda kada je počnemo prihvatati. Slikar Ratko Kujačić kao da je to saznao odavno. Zbog toga on lako i majstorski vješto spakuje svoje stvarnosti, snove i želje u jednu po njemu već odavno spremnu vremensku kapsulu. On tada iskrenost mjeri svojom iskrenošću, usmjerenu prema vječnom nastanku nestanka. Likovna predstava na Vujačićevim platnima je prepuna tajnih susreta i ličnog doživljaja istih. Neprestano pitajući sebe kako je nastao čovjek, od čega se sastoje njegova osjećanja i zbog čega je ljudska snaga toliko nemoćna i slaba. To je razlog što Ratko sebe sakriva u kosmonautskim odijelima u kojima borave njegove borbe, želje i nadanja. Portreti Vujačića su bez izraza i emocija. Oni su shvatljivi samo njemu, njegovoj otuđenosti i čvrstoj vjeri u sebe da ovaj svijet može razumjeti njega, a opet dovoljno je samo svoj i svjestan da je vrijeme od postanka svijeta još uvijek ima najveću moć. Zbog toga Vujačić vrlo često tog istog zbunjenog i otuđenog čovjeka današnjice savjetu prati i usmjerava na njemu već odavno znane i provjerene adrese. To je tamo gdje sam čovjek treba da pronađe se u svojoj životnoj radosti i punoj formi svojih osjećanja. Vujačić ne gleda na zvijezdani svod iz daleka. On zvijezde vrlo lako bere i sakuplja kao da ti sjajni ukrasi vasione samo njemu pripadaju. To radi i u noći i po danu. Ratko Vujačić razumije šta je shvatanje mogućeg u prolaznom i van vremenskom. Oslanjajući se na odlično crtačko umijeće, vješto uprotnem koloriti i tematiku koju kao da posmatra kroz oči naučnika ili pronalazača, Ratko je uspio da utemelji svoje originalno likovno pismo. Na taj način je vrlo lako objasnio da je sadašnji čovjek
najiskrenije ogledalo nekom čovjeku budućeg vremena. Vjerujem da će ovolika likovna snaga uspjeti da uzdigne još jedan vrh u crnogorskom slikarstvu i da će se taj vrh zvati Ratkovim imenom. Uz svu želju da ovaj ciljeviti putnik i pobjednik života i snova i dalje zadivljuje publiku svojim vrlo originalnim likovnim rukopisom, želim da se iskreno zahvalim na ukazanom povjerenju, izložbu prepuštim vašim istančanim čurima i istu proglasim. Ja neću dugo da govorim, samo ću da vam se zahvalim što ste vašim prisustvom uveličali ovaj moj događaj. Eto, hvala vam od srca. Bravo.